A u sljedećima minutama predstavljamo Biblijski institut, vjersku obrazovnu ustanovu koja školuje specijaliziran kadar za rad u vjerskim zajednicama. Biblijski institut visokoobrazovna je ustanova koja je prije 15 godina s radom počela kao lokalna biblijska škola Kristove crkve. Posljednjih 5 godina radi u partnerstvu s Evanđeosko-teološkim fakultetom u Osijeku. Obrazuje studente različitih denominacija za pastoralnu teologiju. Primarno, dakle, smo orijentirani na duhovnu izgradnju pojedinca kako bi on kasnije mogao služiti crkvama. Mi radimo ovdje ozbiljnu akademsku nauku, no nikada do sada nismo zaboravili na praktičnu primjenu te nauke. Biblijski institut upisao sam prvenstveno iz razloga što sam htio steći potrebna znanja i vještine kako bi poboljšao svoju službu u svojoj crkvi, u svojoj zajednici, kako bi više, bolje i dublje proučavao Božju riječ i kako bi stekao na neki način iskustvo. Ja sam imala želju proučavati Bibliju i osjetila sam pri svom osobnom proučavanju da mi je potrebna jedna pomoć u vidu pojašnjenja povijesnog konteksta, hebrejskog jezika, grčkog jezika i tako tih svih nekih stvari koje su jako bitne ako hoćemo kvalitetno ući u tekst. I onda sam saznala za Biblijski institut. Studente pripremaju za život i službu ne samo u tradicijskim okvirima, nego i u globalnom svijetu, kako bi s lakoćom premostili sve zapreke pred njima. Da mogu služiti i raditi u društvu. Zato jer smo vidjeli da ima jako malo u društvu takvog pogleda kao što daje Biblijski institut ili kao što daje jedno protestantsko evanđeosko usmjerenje društva. I mislim da tu može biti jedno bogatstvo za društvo, tako da naši studenti mogu se zapošljavati i u državnim institucijama, privatnim institucijama, odgojnim ustanovama i svugdje drugdje. Mi imamo više smjerova koja omogućuju ulaženje u ona područja gdje je teologija najprimjenjivija, a to je područje savjetovanja, područje rješavanja kriznih situacija, rješavanja sukoba, područje socijale u koje ulazimo sve dublje i dublje. Dakle, nešto što je sada u ovome trenutku primjenjivo. Ne teže velikom broju upisanih studenata jer žele ponuditi kvalitetu i individualan rad. Ove godine upisano ih je 8. Diplome su im međunarodno priznate i ostvaruju izvrsne kontakte s poznatim sveučilištima na kojima njihovi studenti nastavljaju obrazovanje.